U večerašnjem dnevniku donosimo. U sjedištu Primorsko-goranske županije predstavnice turističke zajednice Kvarnera, Fakulteta za menadžment u turizmu i ugostiteljstvu i Instituta za turizam potpisali su sa Primorsko-goranskim županom ugovor kojim i službeno započinje izrada strateškog i marketing plana razvoja turizma Kvarnera. U prostoru Akademije primijenjenih umjetnosti Sveučilišta u Rijeci predavanje je brojnim zainteresiranim studentima održala kustosica ovogodišnjeg bijenala industrijske umjetnosti koji je održan u Labinu, baronesa Lucrezia de Domizio Durini. Nogometaši Rijeke sinoć su u Rijetku uzbudljivoj završnici svladali Osijek sa 2-1 i nastavili utrku s Dinamom za vrh prvenstvene ljestvice. I do kraja dana na Kvarneru će se zadržati pretežno oblačno vrijeme uz slabu kišu. Temperature zraka kretaće se uveče do 9, tijekom noći 7 stupnjeva. I u utorak se nastavlja period oblačnog i kišovitog vremena na Kvarneru. Temperature zraka biti će od jutarnjih 7 do najviših dnevnih 11 stupnjeva. Uveče do 9, a tijekom noći slijedi razvedravanje uz temperaturu zraka do 7 stupnjeva. U sjedištu Primorsko-goranske županije, predstavnice turističke zajednice Kvarnera, Fakulteta za menadžment u turizmu i ugostiteljstvu i Instituta za turizam, potpisale su sa Primorsko-goranskim županom ugovor o kojim i službeno započinje izrada strateškog i marketing plana razvoja turizma Kvarnera. Nama je cilj povećanje broja dolazaka turista u pred i posezoni, jačanje i ugleda i samog regionalnog brenda Kvarnera sa subregionalnim brendovima. Na tom tragu smo raspisali još jedan natječaj koji je županija provela da prepoznamo na bazi na našim emitivnim tržištima Kvarner, odnosno subregionalne brendove, da vidimo kako još pozicionirati kvalitetnije samu regiju. I naravno cilj nam je da povećamo i potrošnju turista u našoj regiji negdje za 15% u ovom narednom razdoblju, kao i da osiguramo preduvjete dolaska turista, znači da još dodatno damo napore za razvijanje infrastrukturne mreže dolaska turista od aerodroma, autocesta. Naravno, ja se duboko nadam jednog dana i kvalitetne željezničke pruge. Kako smo ovdje najbliža destinacija Srednjoj Europi, vjerujem da bi se jednim modernim udobnim vlakovima mi daleko to još kvalitetnije mogli i jednog dana s novim mostom i prugom na Krk. Na županove riječi nadovezala se i direktorica turističke zajednice Kvarnera. Plan koji smo do sad imali, evo, istekao je, potreban nam je novi inovirani plan i ja se veselim, evo, ovoj budućoj suradnji, znači kako s institutom, tako i s fakultetom s kojima smo i do sad vrlo uspješno surađivali, da ćemo i na ovom planu zajednički raditi. Vjerujem da upravo zajedničkim snagama možemo napraviti jedan dobar plan, jedan vrlo, ja bih rekla, operativni plan koji će nam točno pokazati u kojem smjeru Kvarner treba ići, ne samo one pozitivne stvari Kvarner, nego da ćemo tu vidjeti koje su nam slabosti, kako bi upravo njih mogli poboljšati i sutra biti još bolje pozicionirani na međunarodnom tržištu i u biti podizati stalnu kvalitetu Kvarnera i dovoditi goste na destinaciju, pogotovo u predsezoni i posezoni. Naravno da će tu biti veliki naglasak na sve one motive dolaska na kojima smo i do sad radili i evo u tom smjeru ćemo i nastaviti. Veliki je posao sada pred Institutom za turizam. Zadatak izrade planova u turizmu je složen posao. U našem slučaju je on složen i logistički i sadržajno. Logistički zato što je županija kakva je vrlo raznolika i zbog toga što je plan vrlo u rokovima stisnut, znači mi do radne verzije moramo doći do kraja srpnja. Onda je on na javnoj raspravi, usvajanju, poboljšanju, evo, primjedbama i slično. Isto tako imamo jako puno radionica i predstavljanja dijelova i nadamo se da će, evo, to nekako svakako u suradnji sa fakultetom teći kontinuirano, ali turistički djelatnici na ovom području se isto vrlo aktivno moraju uključiti u sam rad. Važnu ulogu ima Fakultet za menadžment u turizmu i ugostiteljstvu. Naime, fakultet, iako je primarno obrazovna institucija, svoj rad u velikoj mjeri usmjerava i ka svojoj aktivnoj ulozi u lokalnoj zajednici. Jedan od modaliteta je sudjelovanje na europskim projektima, ali i stručnim projektima. Jedan od njih jest ovaj.
Ono što bih možda istaknula kao posebnu dodanu vrijednost našeg zajedničkog rada na ovom projektu je što ćemo mi u ovaj projekt ugraditi sva naša prethodna znanja, sva naša prethodna istraživanja, a koje je imao kako Fakultet za menadžment u turizmu, tako i Institut za turizam, i smatramo da će to biti dodatno dobra polazna osnova za izradu ovog strateškog dokumenta. Moram napomenuti da mi kao fakultet i svi moji kolege sa posebnom pozornošću pristupamo izradi ovog dokumenta. Naime, prirodno je da je uvijek najteže i najodgovornije raditi kući, a mi ovo ipak radimo kući i naša intencija je više od toga da posao samo profesionalno obavimo, jer mi turizam Primorsko-goranske županije živimo i na neki način i budućnost naše institucije ovisi o budućnosti turizma Primorsko-goranske županije. U prostoru Akademije primijenjenih umjetnosti Sveučilišta u Rijeci predavanje je brojnim zainteresiranim studentima održala kustosica ovogodišnjeg bijenala industrijske umjetnosti koji je održan u Labinu, baronesa Lucrezia de Domizio Durini. Sono qui all'Accademia di Fiume grazie al artista. Prvi puta boravim ovdje u Rijeci. Došao sam na poziv Damira Stojnića da zajedno zasadimo stablo hrasta ispred zgrade Akademije primijenjenih umjetnosti. Upoznali smo se 2007. na Venecijanskom bijenalu, koji je održan na otoku Certozo u Veneciji, gdje je Damir napravio te predstavio svoj rad, a potom smo uspješno surađivali i na ovogodišnjem bijenalu industrijske umjetnosti u Labinu. Ugledna gošća pojasnila nam je o kojim temama će razgovarati sa studentima tijekom predavanja. Jedna sam od poznatijih poznavatelja rada Josefa Boisea, koji je zadnjih 15 godina svoga života sa mnom intenzivno surađivao, te ću studentima govoriti o svojim iskustvima u radu sa njim, te njegovom liku i dijelu, onakvog kakvog sam ga poznavala i s kojim sam kvalitetno surađivala. Kako je zapravo došlo do jedne ovakve suradnje Damira Stojnića i ugledne gošće iz Italije, baronice de Domizio Durini? To je bio prilično dug put, započeo je 2009. godine u Splitskoj galeriji Geto, kada je gospođa prvi puta došla održati predavanje o Josefu Boisu na poziv galeristice galerije Geto u Splitu Sonje Barač-Rudinski, a tada je istovremeno organizirao izložbu u toj galeriji kustos Branko Cerovac i izložio je radove Slavena Sumića iz Crvenog peristila, slikarica Alijete Monas i moje radove. I gospođa je vidjela moje radove, oni su joj se svidjeli i odmah me 2010. godine pozvala da sudjelujem u jednom njenom projektu zajedno sa još 6 internacionalnih umjetnika. Surađivali smo na tom otoku u Certozo, Venecijanskom arhipelagu, gdje sam izveo jednu svoju instalaciju. Kasnije se jednostavno dogodilo sasvim slučajno da kako sam počeo surađivati sa Labin Art Expressom i počeli smo raditi to i bijenale industrijske umjetnosti, da su se opet naši putevi ukrstili. Nogometaši Rijeke sinoć su u Rijetku u zbudljivoj završnici svladali Osijeka sa 2-1 i nastavili utrku s Dinamom za vrh prvenstvene ljestvice. Mislim da smo zasluženo pobjedili. Kad pobjediš na takav način, onda te malo i pomazi sreća, ali prije svega mislim da vjera igrača da ipak mogu još doći do te pobjede. Kroz cijelu utakmicu smo bili apsolutno prenervozni, previše smo energije trošili na rasprave. Jasno je bilo da će utakmica biti agresivna, da će biti to puno kontakta, ali iz toga bi mi morali izaći mirni, a ne da sa reakcijama i to gubimo energiju. Uz to, apsolutno mi falilo duel igre i previše dugih lopti je bilo kod njih, ali jednostavno iz tih šansi koje smo imali morali smo prije riješiti tu utakmicu, ne dozvoliti takvu završnicu. I evo Istra, razmišljanje o novom regionalnom derbiju. Još jedna čestitka igračima da su dobili tu utakmicu. Kek je nešto htio posebno naglasiti kada je riječ o utakmici koja je ipak završila sretno za domaći sastav.
Mi moramo biti pametniji, mi moramo biti koncentrirani i kvalitetni, ali vjera igrača i pristup igrača i želja, to uopšte nije za diskutirati. Opet vidi se da neki igrači u tjedan dana ne mogu odigrati tri utakmice i tu ćemo sada raditi cijeli tjedan. Imamo mi puno toga za raditi, mi imamo mi puno toga da pričamo između sebe, da rješavamo svoje probleme, a sve ostalo, folklora. Uslijedio je i komentar utakmice od strane gostujućeg trenera, nekadašnjeg igrača Rijeke. Čestitam Rijeci na pobjedi, mislim da je bila dosta dobra utakmica, da smo većim dijelom dobro parirali koliko smo mogli. Neki dan smo u Splitu uzeli bod u 25. minuti, danas smo ga izgubili u 24. Ništa, opet imamo znači par igrača sa žutim kartonima, slijedi nam najvažnija utakmica sezone protiv Intera, tako da dolje slučajno je dosta teška situacija psihička, tako da evo, danas već moram krenuti ih dizati i nadam se da ćemo ih uspjeti pripremiti što prije za petak. Očekivano pozitivnije reakcije nakon utakmice dolaze od strane igrača Rijeke. Trebalo je potvrditi ovo protiv zadnje utakmice što smo igrali u Splitu, znači 3 boda i ništa, svaka čast momčadi, nismo se predali kad najviše trebali, mi smo dali gas, dali taj gol. Iako po meni prije bio gol naravno poništen, ali kažem 3 boda su najbitnija i kažem svaka čast momčadi što su uspjeli vratiti kod 1-1, a praktički kraj utakmice, tako da ništa drugo nego čestitati, sad se odmoriti. A jedan od ponajboljih u riječkom sastavu, strelac jednog od dva riječka gola, podijelio je s nama svoje impresije nakon ostvarene nove pobjede. Mislim da smo pokušali od početka da držimo naš ritam. Nije bilo lako jer oni su dosta dobro zatvorili sve prostore, ali da, mislim da smo zasluženo pobjedili, iako sa teškom mukom na kraju, ali važno je da smo odnijeli 3 poena i sad gledamo dalje. Dosta je bila elektrizirana atmosfera na terenu, dosta prekršaja, kako je to izgledalo? I ti si evo dobio isto tako jedan dosta nezgodan, kako je situacija? Pa sad me trenutno malo boli, ali nadam se da će to sve biti ok za sljedeće utakmice. Što se tiče utakmice, da, bila je dosta oštra, ali ko i sve druge za nas u ovom prvenstvu. Sad ste u jednom pozitivnom nizu, nekoliko pobjeda, zaista dobro stojite i na prvenstvenoj ljestvici, blizu ste Dinamo. A mi ne gledamo previše ljestvicu i ne trebamo da gledamo, moramo samo da razmišljamo o našim utakmicama i da pobjeđujemo svaki tjedan i posle šta bude vidit ćemo kasnije. Akcija je pokrenuta na inicijativu Rovinjskog komunalnog servisa, a provode je grad Rovinj u suradnji sa osnovnim i srednjim školama. Kampanju je osmislio studio Dota, čiji su predstavnici danas u Gradskoj palači predstavili cijeli projekt zajedno s gradskom pročelnicom za društvene djelatnosti Editom Sošić-Blažević. Projekt je počeo 20. veljače i predviđeno je trajanje od mjesec dana, s tim da će zbog kišnog vremena taj rok sigurno biti produljen. Pripreme su međutim započele još na jesen lani. Gdje smo okupili ravnatelje osnovnih i srednjih škola našeg grada i gdje smo zapravo prezentirali ovaj projekt i naravno tražili partnerstvo u realizaciji same aktivnosti, jer bez njih apsolutno ne bi mogli odraditi niti jedan od ovih koraka koji smo si zacrtali da ćemo realizirati. Online kampanja se provodi putem službene Facebook stranice tagom Obriši tag. Što je tag? Tako se naziva stilizirani potpis grafitera. Dakle, to je najjednostavniji grafit bez ikakve umjetničke vrijednosti, a koji je najzastupljeniji u Rovinju. No u virtualnom svijetu tagirati se na fotografiji znači potpisati sebe ili Facebook prijatelja. A ova će Facebook stranica funkcionirati tako što će objavljivati fotografije čistih zidova i pozivati učenike da se tagiraju na tim fotografijama. U narednim slajdovima vidjet ćemo smisao ovog naziva i logotipa i to jest kako sama kampanja funkcionira. Želimo izbjeći širenje fotografija grafita po netu, a sa druge strane dali smo priliku mladima i ostalima koji dolaze na Facebook stranicu da se tagiraju, da se potpisuju po zidovima, ali ovaj put u virtualnom svijetu, jer na taj način zidovi ostaju čisti, za razliku od ostavljenih potpisa, to jest tagova po zidovima u stvarnom svijetu. Fanovi koji se tagiraju na te fotografije podržavaju akciju čistih zidova,
i šire poruku akcije. Ali osim toga, na taj način podržavaju stvarno akciju čistih zidova u gradu, jer kad skupimo maksimalnih 50 tagova po fotografiji, učenici osnovnih i srednjih škola zajedno sa djelatnicima komunalnog servisa kreću u akciju i odlaze u stvarno uklanjanje tagova sa zidova, i to sa onih zidova koje su se skupljali tagovi na Facebooku. Bit će ukupno 6 akcija čišćenja, a prva je predviđena za četvrtak 10. ožujka na zgradi igralištu osnovne škole Vladimir Nazor, gdje su i snimljeni ovi kadrovi. Riječ je o suvremenoj Sofoklovoj tragediji u kojoj su likovi smješteni u budućnost u ratom pogođenu zemlju. Glavna junakinja Teja Buntovna je učenica ženskog internata pod stegom stroge ravnateljice Klare, čiju strahovladu Antea teško podnosi. Kroz samu radnju na Šantigone publici se postavljaju pitanja o tome što je to moć, ima li ona moralnu vrijednost, može li se koristiti za dobro ili je ona uvijek loša. Sam rad na ovoj predstavi započeo još prije 2 godine u obliku projekta 7. grupe dramskog studija Istarskog narodnog kazališta, i to kada je Lucin mentor Aleksandar Bančić predložio članovima studija da pročitaju Antigonu. Meni se to jako svidjelo, pa sam ga zamolila da li bi mogli nastaviti raditi dalje na tome kao grupa, da li bi mogli možda taj tekst staviti u neko moderno vrijeme kako bi svima nama više pasao. I iz toga se na kraju razvila predstava. Tako da niko od nas baš nije očekivao da će to doživjeti ovakav uspjeh. To je zapravo sve trebalo biti kao prezentacija za naše roditelje i prijatelje, a ispalo je puno više od toga. Dodala je kako su svi likovi u Antigoni njezina percepcija onoga što je doživjela čitajući Antigonu. A valja svakako napomenuti kako je prošlotjedna premijera naše Antigone, za razliku od prošlogodišnje praizvedbe, doživjela i određene promjene. U prvom redu njezina je izvedba preseljena na malu scenu. U predstavi osim Lucije igraju i Nora Čulić-Matošić, Nikola Dubroja, Jana Fočak, Anastazija Garić, Sanela Hasanbegović, Lara Martinčević, Matija Milošev, Mišel Salom Kursar, Leonard Sepi, Gaja Komšo. Svi redom članovi prije spomenute 7. grupe dramskog studija Istarskog narodnog kazališta. A osim Aleksandra Bančića, mentorstvo potpisuje i Ana Rumak. Na Kvarneru danas prevladava pretežno oblačno i kišovito vrijeme. U 13 sati temperature zraka iznosile su u Rijeci 12, Senju 14, Malinskoj 15, a Rabu i Malom Lošinju 16 stupnjeva Celzijusa. Tlak zraka 1001,7 hektopaskala, vlažnost 62%, puše slab jugoistočni vjetar. I do kraja dana na Kvarneru će se zadržati pretežno oblačno vrijeme u slabu kišu. Temperature zraka kretat će se uvečer do 9, tijekom noći 7 stupnjeva. I utorak se nastavlja period oblačnog i kišovitog vremena na Kvarneru. Temperature zraka biti će od jutarnjih 7 do najviših dnevnih 11 stupnjeva. U večer do 9, a tijekom noći slijedi razvedravanje uz temperaturu zraka do 7 stupnjeva. Srijeda na Kvarneru posvuda sunčana. Puhaće umjeren sjeveroistočni vjetar. Temperatura zraka biti će od 5 do najviših 12 stupnjeva.